Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime trilera iz 2019. godine pod nazivom Aqua Slash. Prije nego što počnemo, obratite pažnju na spoilere. Na početku filma prikazani su nam žena i muškarac koji su na spoju kraj bazena. Na temelju njihovog razgovora saznajemo da su oboje spasioci u parku, a zovu se Cindy i Brad. Nakon što im završe smjene, umjesto da odu u kući, oni se zadržavaju oko prostorija kako bi zajedno proveli vrijeme i udobno se smjestili na vodenom toboganu. Nedugo zatim, lik koji nosi mačetu dolazi do njih i brutalno ih ubija. Nešto kasnije, maturantski razred 2018. godine Wally Hills High Schoola planiraju održati njihovu maturalnu priredbu. Planiraju da se događaj održi u vodenom parku zvanom Wet Wally. Ideju je iznijela Alice, učenica srednje škole Hillsa, koja je također bila ona koja je osmislila cijeli događaj. Kao i zbog svake maturalne priredbe, svi stariji su uzbuđeni zbog zajedničkog druženja. Ne samo da idu plivati i spuštati se niz tobogane, već planiraju ostati u vodenom parku 3 dana. Sada se upoznajemo sa našim protagonistom Joshom. On i njegovi prijatelji Chad i Slim su osnovali školski band pod nazivom The Blades i oni bi nastupili negdje tijekom događaja. Kasnije im dolazi starac po imenu Konrad. Kaže im da radi i kao domar i kao tehničar za održavanje u vodenom parku. Unatoč tome što je tamo radio 35 godina, još uvijek je vrijedan i radi. Nekoliko sati kasnije, Josh koji je usred vježbanja s njegovim prijateljima naiđe na Kim, koja je Joshova bivša djevojka koja sada radi kao spasilac. Oni porazgovaraju te čine Kiminog sadašnjeg momka Tomija ljubomornim. Prilično je imalo smisla zašto bi se tako osjećao s obzirom na način na koji je njegova djevojka došla do svog bivšeg. U sljedećoj sceni upoznajemo se s Michaelom koji prima poziv od svog sina, Josha. Tijekom poziva Josh namjerno zamoli tatu da dođe u vodeni park da ga gleda kako nastupa. Zatim se upoznajemo sa jednom od odgovornih osoba u parku, Priscilom. Završila je srednju školu Wally Hills 1992. godine. Slim priča da je čuo da je među studentima kružila glasina o Priscili koja je navodno svake godine izabrala jednog maturanta te s njim vodila ljubav. Ostatak razreda sada uživa u glavnoj atrakciji vodenog parka koja je skup stvarno visokih i dugih tunela za vodene tobogane. Do sada je sve dobro i ništa se ne čini neobično, barem dok nekoliko drskih tineđera ne odluči spustiti se niz tobogan sa bocom pića u ruci. Incident potakne Paula, vlasnika Wet Wally-a, da poduzme nešto i Konrad mora očistiti bazen od razbijenog stakla i krvi. Poslije podne slučajno dođu Kim i Tommy preko Josha koji se druže sa Chadom i Slimom. Joshovi prijatelji pozivaju Tommy-a te ga zamoli da pronađe produžetak kabla. Dok se Tommy bavi postavljanjem kablova, zvučnika i mikrofona, Josh odlučuje iskoristiti priliku da bude sam sa Kim na drugom području. Sami se šunjaju iza Tommy-evih leđa i Kim i Josh počinju da se ljube. U međuvremenu Joshov tata večera sa Priscilom. U početku prikazani su kako razgovaraju, ali mi kao publika isprva ne možemo čuti šta oni govore. Na temelju njihovog razgovora saznajemo da je Priscila supruga Paula, vlasnika Wet Wally-a, dok je Michael, to jeste Joshov otac, poznat kao bogat čovjek u tom području. Tijekom večere Michael kaže stvari za koje Paul ne zna i da ima nešto dobro što sjedi tačno ispred njega. Prođe neko vrijeme, a sada Josh i Kim hodaju do njihovih prijatelja jer je skoro vrijeme da njegov bend nastupi. Nekoliko kolega iz razreda ih gleda iz daleka te jedan od njih kaže da će im se nešto dogoditi. Seniori sada uživaju u nastupu dublejca koji izvode hitove 80-ih. Kim koja gleda pretvara se da joj se ne sviđa Joshovo pjevanje i osuđuje zvukove njihovih instrumenata. Joshov tata i Priscila dolaze gledati Joshov nastup. Do ovog trenutka Tom još uvijek nije svjestan činjenice da ga je djevojka prevarila. Ali onda se ispostavilo da je jedan od starijih snimio kako se Josh i Kim ljube i sada dijeli video u grupnom chatu seniora. Tommy vidi ovaj video i razbjesni se. On trči na pozornicu i pred svima tuče Josha. Stvari još više eskaliraju kada Priscila ufati svog muža kako je vara sa Alice, to jeste djevojkom sa početka filma. Kasnije, Michael prilazi svom sinu Joshu i pokušava da ga smiri. Zatim, on pita Josha za njegovo mišljenje o ideji da kupi vodeni park. Bez njihovog znanja, Alice ih prisluškuje i čuje sve ovo o čemu oni pričaju. Ona odlazi da pronađe Paula i napadne ga što je pregovarao o prodaji vodenog parka. Alice, koja je Paulova ljubavnica, je nesigurna jer osjeća da bi je Paul mogao ostaviti nakon što primi novac koji zaradi od pregovora. Pijani Paul je uvjerava da nema šanse da proda vodeni park jer mu je to jedini izvor prihoda. Nekoliko sati nakon toga svi seniori odmaraju i nitko nije vani. Osim jedne osobe koja provali u jedan od vodenih tobogana te postavi metalne oštrice u obliku slova X. Što je još gore, sljedeći dan kada Michael šeta okolo i istražuje područje, slijedi ga tajanstvena figura. Michael je pogođen u nogu i potom je odveden u šupu. Kako se ispostavilo, u šupi se nalaze još dva mrtva tijela, to jeste Cindy i Brad, koji su bili dva spasioca sa početka filma. U sljedećoj sceni saznajemo da je Tommy otpušten s posla, a Kim ga je samo ostavila.
Ubrzo nakon toga Konrad, čuvar vodenog parka, pušta vodu koja se spušta niz tobogane. U ovom trenutku nitko nije ni svjestan metalnih oštrica unutar jednog od tobogana, dok Prisila, koja također tamo radi, odlučuje provoditi vrijeme družeći se sa Slimom umjesto da radi svoj posao. U poslijepodnevnim satima svi seniori su uzbuđeni što sudjeluju u zabavnom natjecanju sa nagradom od $500. Bili bi podijeljeni u timove i natjecat će se za najbrže vrijeme spuštanja niz tobogan. Naravno, Josh se udružuje sa Chadom i Slimom. Međutim, Slima još uvijek nigdje nema. Umjesto toga vide Tomija koji im iznenada dolazi unatoč tome što je otpušten sa posla. Tomi im kaže da sada ne dolazi kao zaposlenik, već kao posjetitelj i također sudjeluje u natjecanju. Čini se da sa ostalim seniorima ta ideja i ne sviđa i ne dopuštaju mu da se pridruži. Budući da Slima još uvijek nema na vidiku, Josh i Chad odlučuju zamoliti Kim da se udruži sa njima. Nedugo zatim, Tommy, koji nije imao ništa bolje raditi nego stajati uokolo, primijetio je da nešto nije u redu. On primjećuje tragove vode koja curi iz jednog od tobogana. Pronalazi i ostatke materijala tobogana, što znači da je netko probušio rupe na toboganu. Dok se svi seniori redaju kako bi došli do vrha tobogana, Konrad se odmara kraj bazena čekajući početak natjecanja. Dok se ovo događa, Tommy, koji je sada uvjeren da jedan od tobogana više nije siguran, počinje obeshrabrivati sve oni koji želi da se spuste niz tobogan. Nažalost, seniori ga tretiraju i maknu ga jer misle da je neko ko će zeznuti zabavu zbog onoga što je učinio neku večer. Za samo nekoliko minuta natjecanje počinje od strane organizatora događaja i čuvara bazena. Kako bi osigurala da će sve dobro proći, Prisila komunicira sa Konradom koji čuva stražu ispod. Naravno, ni jedno ni drugo nisu svjesni oštrica postavljenih unutar jednog od tobogana. Tommy je neumoljiv. Još uvijek pokušava obavijestiti Paula i Prisilu da su svi u opasnosti. Nažalost, nitko mu ne vjeruje i počinje natjecanje. Jedan od iznerviranih seniora je čak gurnuo Tommyja niz tobogan. U isto vrijeme tri djevojke silaze niz isti tobogan i očekivano odmah su izmasakrirane oštricama. Voda koja izlazi iz tobogana broj 3 je pocrvenila, praćena odsječenim udovima koji dolaze na dno tobogana. Ostali posjetitelji vrište od užasa, dok je Konrad pritom uganuo gležan jureći niz svoje spasilačko sjedalo. U međuvremenu, Tommy, koji je ranije gurnut niz tobogan, sada je gotovo dosegao metalne oštrice. Ne preostaje mu ništa drugo nego prekrižiti prste i nadati se da nitko drugi neće skliznuti za njim. U isto vrijeme Konrad odmah kaže Prisili da zaustavi natjecanje. I upravo čim se to dogodilo, njihov walkie-talkie ne rade kako treba. Stoga, Prisila ostaje blago nesvjesna kaosa koji se dešava dole i umjesto toga poziva Paula da se spusti dolje. Paul sada ide na tobogan broj 3. Josh sada juri prema gore i traži od svih da se prestanu spuštati niz tobogane. Paul, koji je sada usred spuštanja niz tobogan, nastavlja sprječavati daljnje spuštanje. U međuvremenu, dvije starije djevojke i Tommy, koji su već nagurani u oštrice, bivaju gurnuti kroz njih i umiru. Nitko zasigurno ne očekuje da će se sva ta zabava i igre pretvoriti u krvavi masakr. Usred panike, Konrad zamoli Chada i Kim da zatvore pumpe za vodu u šupi. Ali kada uđu u šupu, naiđu na mrtva tijela Joshovog oca Michaela sa dvoje spasilaca. Paul se više ne može zadržati zbog brzog naleta vode. On klizi prema dolje i također postaje žrtva užasnih oštrica. Nakon masakra, odvjetnik obavijesti Josha da mu je otac ostavio nasljedstvo. Međutim, jedina stvar koju njegov otac još nije dovršio je kupnja vodenog parka Wet Wallya koji je planirao srušiti kako bi napravio prostor za trgovački kompleks vrijedan $20 milijuna. Budući da je u incidentu poginuo i vlasnik Paul, to Prisilu čini jedinim primateljem novca od transakcije. Film se završava smiješkom Prisile, nakon čega slijede njezina sjećanja koja pokazuju kako je njen otac ubijen u ovom parku prije mnogo godina, a niko se nije ni potrudio da mu pomogne. Ona je svjedočila cijeloj ovoj situaciji dok je još bila djevojčica i možemo zaključiti da je Prisila krivac za svu tragediju iz 2018. godine. Najvjerovatnije je izmislila razrađen plan, možda kao oblik osvete ili jednostavno da dobije nasljedstvo. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, ostavite like i hvala vam na gledanju.